Djeca mogu imati 2 tate, 2 mame, jednog tatu i jednu mamu, 2 mame, ali da se jedna identificira kao tata, 2 tate, ali da se jedan identificira kao mama, ili 2 tate, a da se oba dvoje identificiraju kao mame. Tako je svejedno. Bitno je da djeca budu odgajana u duhu ljubavi, tolerancije i različitosti. Ili ipak ne. Pogledajte novi status quo pa razmislite još jednom. Ustavni sud prošlog je tjedna donio odluku prema kojoj su nadležna tijela dužna istospolnim parovima dopustiti udomljavanje djece. Međutim, postoje 3 konkretna razloga zašto se djeca ne bi trebala davati na udomljavanje istospolnim parovima. Prvi i osnovni razlog je taj što to nije u interesu djeteta. Naime, djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi nije dovoljno da im udomiteljska obitelj osigura krov nad glavom, topli dom, školski pribor, hranu itd. To već i imaju u dječjim domovima. Osnovna stvar koju im udomiteljska obitelj mora osigurati jest obitelj. Da budemo precizniji, udomiteljska obitelj mora biti onakav model obitelji u kojemu dijete trenutno nema prilike živjeti, a koji je sposoban dijete pripremiti za budućnost kako bi ono jednog dana i samo stvorilo vlastitu obitelj te kvalitetne i dobre odnose među svim članovima obitelji. Takvu potpunu odgojnu ulogu može imati samo obitelj u formi majka, otac, dijete. Istospolna zajednica nije obitelj, niti po svojoj naravi ikada može biti obitelj, te kao takva nema osnovni preduvjet za normalan i stabilan odgoj i odrastanje djece. Dakle, u fokusu ove teme nikako ne može biti neko izmišljeno i nepostojeće pravo istospolnih parova na udomljavanje djece, već pravo djece na odgovarajuću udomiteljsku obitelj. Drugi razlog zašto istospolni parovi ne bi trebali imati pravo na udomljavanje djece jest taj što to nije u interesu društva, to jest ne postoji niti jedna društvena korist od toga. Naime, za ozakonjenje bilo kojeg predmeta, a pogotovo onog koji se tiče društvenih odnosa među ljudima, mora postojati određena društvena korist od tog ozakonjenja. Primjerice, od ozakonjenja postavljanja semafora na ceste postoji društvena korist u smislu lakšeg protoka prometa te suzbijanja prometnih nesreća. Od ozakonjenja heteroseksualnog braka postoji društvena korist u smislu institucionalizacije i zaštite jedinog društvenog odnosa na ovome svijetu koji jamči opstojnost i opstanak nekog društva. S druge strane, od zakonskog institucionaliziranja istospolnih zajednica i njihovih takozvanih prava ne postoji niti jedna opće društvena korist od toga, te prema tome ne postoji niti jedan valjani razlog zašto bi država i društvo to poticali. Netko će reći, da, ali i oni bi trebali imati pravo imati djecu. Neistina je da istospolni parovi nemaju pravo imati djecu. Oni imaju pravo na djecu, kao i svi ljudi na ovome svijetu. Međutim, netko ih treba podsjetiti na gradivo biologije i 7. razreda osnovne škole. Treći i možda dugoročno najvažniji razlog zašto istospolnim parovima ne treba dopustiti udomljavanje djece jest činjenica da živimo u svijetu raznih ideologija te njihovih ideoloških tendencija. Tema udomljavanja djece od strane istospolnih parova jest jedna od sastavnica jedne ideološke matrice koja ima tendenciju dekonstruirati naravni i tradicionalni brak te stvoriti jedno novo društvo. Društvo u kojemu će sasvim normalno biti oduzeti roditeljima djecu zato što ih ne šalju na sate seksualnog odgoja na kojemu se sluša o transrodnim teorijama te ih predati na usvajanje istospolnim parovima. Štoviše, upravo taj scenarij koji sam sada naveo možete vidjeti u određenim državama zapada. Drugim riječima, ideološka skupina koja zagovara takozvano pravo istospolnih parova na udomljavanje djece neće stati na tom pravu, niti joj je to cilj, već će krenuti na temu posvajanja djece itd. itd. I upravo zato je Ustavni sud donio krivu i štetnu odluku
kojom se mi imamo pravo i dužnost usprotiviti, kao i ideološkim tendencijama te odluke.